više reći, ja ću vam manje reći, uskoro će vam o tome više reći velečasni sudac Ivan. Ovdje nisam ni odvjetnik, ni političar, ovdje sam prijatelj. Prijateljstvo ne nastaje upoznavanjem, prijateljstvo nastaje prepoznavanjem. I prijateljstvo u prepoznavanju je odanost osloniti se, darivati se, a bez da se za uzvrat traži bilo što. Prijateljstvo je sadržaj zajedništva u mikrosvijetu. Prijateljstvo je komunikacija šutnjom. Prijateljstvo je